Školska slava Sveti Sava u osnovnoj školi Branislav Nušić u Banja Luci obilježena je prigodnim programom koji su upriličili učenici sa svojim nastavnicima. Ovom prilikom još jednom su podsjetili na značaj rada i dijela prvog srpskog arhijepiskopa, svetitelja i prosvetitelja. U okviru manifestacije nagrađeni su i najbolji učenici. Obožavam školu, nastavnici su divni, želim svima da se zahvalim koji me podržavaju u učenju i nastavit ću da se trudim i dalje. Pa znači mnogo, to mi je motivacija za dalje učenje i za još boljim uspjehom. U okviru svetosavske priredbe koju su pripremili učenici ove škole, posjetioci su imali priliku uživati u raznovrsnom sadržaju. Direktor osnovne škole Branislav Nušić izrazila je zadovoljstvo zbog manifestacija posvećenih obilježavanju praznika. Srećni smo i počastvovani također što škole širom Republike Srpske i naša škola obilježavamo školsku slavu Svetog Savu, jednog od naših najvećih istorijskih ličnosti, našeg svetitelja, prosvjetitelja, prvog arhijepiskopa srpskog. Naši učenici tim povodom će pokazati jednu, da kažem, priredbu koju smo mi, koju su oni svojim radom i trudom pokušali danas da dočaraju duh našeg rada. Ministar prosvjete i kulture Republike Srpske Natalija Trivić rekla je da na ovaj način zajedno sa učenicima i osobljem škola žele podijeliti radost povodom slave posvećene Svetom Savi, koji svoj prosvetiteljski put gradi već 800 godina. Ali ono što je najvažnije jeste da mi u ovom danu proslavljamo srpskog prosvjetitelja Svetog Savu, koji je zapravo nama postavio jedan veliki zadatak, a to je da nastavimo sa našom prosvjetiteljskom ulogom. S tim u vezi Ministarstvo prosvjete i kulture Republike Srpske u saradnji sa svim školama, sa direktorima, Republičkim pedagoškim zavodom upravo radi na razvoju obrazovanja u Republici Srpskoj, tako ćemo u ovoj godini intenzivno ići kako u inovaciji nastavnih planova i programa, tako i u stimulativnom okruženju za učenike, obuci našeg nastavnog kadra, stručnog kadra, što je veoma važno za razvoj svakog obrazovanja. U okviru manifestacije posvećene školi govorilo se i o problemima sa kojima se ova ustanova suočava, a to su prije svega stolarija kao i utopljavanje objekta s ciljem energetske efikasnosti. Tim povodom Trivićeva je izjavila da su prošle godine izdvojili sredstva za rekonstrukciju područne škole, te dodala da će u 2020. pristupiti rješavanju ovog problema tokom ljeta.